Ovako, znači danas policijski službenici prve policijske postaje Rijeka u suradnji sa službom općeg kriminaliteta dovršili su kriminalističko istraživanje nad 36-godišnjim hrvatskim državljaninom zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela teškog ubojstva, kao što stoji u našem priopćenju. Eto, kao što ste jučer upoznati, znači tijekom jučerašnjeg dana u jednom od ugostiteljskih objekata na Pavlinskom trgu došlo je do tučnjave, tako da je policija zaprimila prijavu 14.40 jučer. Na mjestu događaja stigla je cijeli su djelatnici hitne medicinske pomoći. Oni su pružili medicinsku pomoć i sve što je iz njihove nadležnosti, međutim konstatirana je smrt hrvatske državljanke. Došlo je do verbalnog sukoba, potom do fizičkog sukoba između 36-godišnjaka i 67-godišnjakinje. 36-godišnjak je znači zadao nekoliko udaraca, više udaraca u predjelu glave i tijela gospođi. Tako da je znači hitna medicinska pomoć potom, kao što sam i rekla, konstatirala smrt, a on se dao u bijeg. Znači potom, nedugo zatim, oko 15.50 sati, policija je zaprimila prijavu, odnosno dojavu, da je na području Belvedera, znači da se nalazi osoba bez odjeće,